kakav si bio iz zemljopisa i povijesti u školi? Bio sam odličan, ali recimo bio bi neodličan ako ne kažem, ne znam jesi ti rekao da su pjesmu napravili Ljubo Šeperić i Zdravko Vlašić tekst i glazbu i Mario Mikšić aranžman iz agencije i studija Lupo Music. Pozdrav svima. Vrijeme je za bio igru. Bio sam odličan, da. Pa sad ćemo vidjeti je li nešto ostalo. Ja sam ti u svemu ostalo. Bio odličan, samo kasnije kad su škole završile, onda sam počeo nekako vidjeti. Onda si sve zaboravio. Ali gle, ako si držao oči širom otvorene, u Vodicama si mogao puno toga vidjeti i čuti što je u ovom kvizu, s tim da ću ti malo olakšati i dati odgovore ABC, ako si spreman. Dobro, super. Ok. Koja plaža se ne nalazi u Vodicama? A, Hangar, B, Plava plaža ili C, Srebrna? Plava. Ne, točan odgovor je Srebrna. Kako su se u antičko doba zvale Vodice? Araus pod A, pod B Vodeus, pod C Torus. Torus. Ne, Araus je točan odgovor. Mjau. Koji je dan grada Vodica? 5. kolovoz, 3. svibnja ili 6. srpnja? B. Bravo. To se gađao pa si da, ovo. To sam gađao. Moram govoriti ABC, ne smijem govoriti ovaj odgovor. Po čemu su Vodice bile poznate do kraja 19. stoljeća? Mislim, to je lako. Po izvozu vode, po izvozu ribe ili po izvozu ulja? Ma to je možda namještaljka. Nije. Ah. Tako je, po izvozu vode. Nekad je ono najbanalniji odgovor i zapravo... Jel to spada u zemljopis ili u povijest? Pa, miješamo. Dobro. Kolika je udaljenost od Vodica do Šibenika? 13,45 km, 12,92 ili 11? 11. Ne, 12,92. Ajme, majko. Poznati hotel u Vodicama zove se Panta, Penta ili Punta? Punta. Bravo, evo neke da. Stvari znaš. Poznati klub u Vodicama zove se Enter, Exit ili Inside? Inside. Exit je. Pa, Exit? Da. Srima je što u sastavu grada Vodica? A. Obalno naselje, B. morsko naselje ili C. predgrađe? Predgrađe. Ne, obalno naselje. Koliko se bunara nalazi u Vodicama? 1, 2 ili 3? 3. 2. I na kojem se brdu u blizini Vodica nalazi crkva Gospe od Karmela? Okit, Okrit ili Osit? Osit. Evo, ostao si u duhu netočnih odgovora tijekom čitavog kviza. To je A, Okit. Jedan malo manji pljesak za Davora Bornu.